Vrijeme teško da je moglo biti bolje, predivan sunčan dan uz dovoljno vjetra, savršeni uvjeti za tradicionalnu osječku zmajadu. I onda puštati ovako i onda će ti ići tak daleko. Jesi zadovoljan koliko je visoko otišao? Da. Je bio i više? Ono je moj, mama ga odpekljava. Mora samo paziti kako ga držimo, vjetar ga drži i tako moramo ga paziti kako držimo. Je li ovo najviše što si ga digla do sad? Da, najviše je. Prvo mjesto! Stvarno visoko? Pa evo, prvi puta smo ovdje pa mislimo da nam je dobro krenilo za rukom. Evo, vjetar ga je dosta digao, samo ga treba sad održavati i treba ju ostaviti silk da bude malo labaviji, jer ako se napne, postoji mogućnost da pukne. Čini mi se da uživate i vi one. Da, uživamo. Brojne posjetitelje na ulazu u zračnu luku Čepin dočekalo je 1500 zmajeva koji su bili potpuno besplatni, no moglo se naravno doći i s vlastitim zmajem. Ono što smo mi ove godine pripremili za djecu su 4 natjecanja. Prvo natjecanje je u kreativnosti i estetskom dizajnu, znači gdje učenici zmajeve koje su izradili kod kuće donose na sportski aerodrom Osijek Čepin i natječu se u kreativnosti i pobjednik je ono dijete koje napravi najinovativnijeg i najkreativnijeg zmaja. Drugo natjecanje u visini leta zmaja, gdje učenici nakon što preuzmu zmaja imaju zadatak pustiti zmaja na najdužu količinu špage koju su dobili i onda se jave komisiji kako bi im izmjerili kut otklona koju špaga čini sa okomicom na zemlju i pobjednik je dijete koja ima najmanji otklon špage. A tu su i natjecanja s klizačima i raketama u kojima je cilj baciti ih što dalje iz ruke. Osim ovog natjecateljskog dijela, zmajada je ponudila i popratni program. Imamo i izložbu motora motokluba Osijek, imamo izložbu oldtimer automobila, imamo izložbu jedrilica, tako da još jednom vrlo je bogat sadržaj. A nagrade su jako vrijedne, tako da je prva nagrada u visini leta zmaja električni romobil. No u prvom planu je ipak bilo nešto drugo, obiteljsko druženje koje je privuklo na stotine Osječana. Vrijeme krasno, puno djece, roditelja, prekrasna atmosfera, bajkeri super organizirali parking, evo, sve super. I ima vjetra što je najvažnije. Da.